svečana sjednica Okruškog općinskog vijeća. Roditelji i dica iz Brnaza podjednako zadovoljni novim vrtićem. U Splitu se danas otvara hospicij. Poštovani gledatelji, lijep pozdrav, gledate vijesti televizije Jadran. Jutro se zatreslo u Jadranu, potres je probudio obje obale, osjetio se i do Zagreba. Poslovično isprepadani od potresa, svi odmah reagiramo i na najblaže podrhtavanje tla. Opreza nikad dosta, kako s tektonskim promjenama u zemljenoj kori, tako i u nogometu. Da li će danas pročitao imena? Nekih ima, nekih nema. Hoće li biti zadovoljni oni koji su najvažniji u nogometu, a to su pogađate menadžari, vidjet će se u danima pritisaka na Dalića koji su pred nama. Srećom, hrvatski izbornik se i do sada dokazao kao pretvrd izazov za mešetare svih veličina i dezena. Ajmo naša Hrvatska, ajmo naše vijesti. U prostorijama Splitsko-dalmatinske županije primljeni su jubilarni darivatelji krvi, od kojih su neki krv dali 75 puta, neki 100, a neki čak 150 puta. Pogledajmo prilog. Crvenog križa Splitsko-dalmatinske županije ponos je biti U prostorijama Splitsko-dalmatinske županije župan Blaženko Boban primio je jubilarne darivatelje krvi, koji iz godine u godinu nesebično daruju ovu tekućinu života. Ove godine zahvalnice su dobili muškarci i žene, od kojih su neki darovali krv 75, 100 i 150 puta. Iskazao je zahvalnost svim darivateljima i darivateljicama. Danas u istinu, ja i moji suradnici smo imali čast, imali smo privilegiju biti s ljudima, ljudima koji čine rijeku dobrote, rijeku plemenitosti, ljudima koji smo danas tu s nama bili, su dali 1474 litre krvi. Bože moj, koliko je života spašeno, koliko ljudi je danas ostalo među nama, zahvaljujući njima. Nema riječi zahvale za takvu plemenitost. Nema riječi s kojim bi čovjek opisao ushićenje i sreću da živimo u sredini, gdje još uvijek i ljubav, i humanost, i plemenitost živi među nama. Osvrnuo se na zajednički rad Županije Splitsko-dalmatinske i Crvenog križa. Niz aktivnosti radimo sa Crvenim križom i drugih, naravno. Ovo je nešto najplemenitije, najuzvišenije, ali i niza drugih aktivnosti radimo, poput smještaja djece iz Ukrajine, smještaja djece iz Sisačko-moslavačke županije, sudjelovanje u, ne daj Bože, elementarnih nepogoda, prirodnim nepogodama. Uistinu, prvi kojih možemo zovniti je uvijek Crveni križ. Mladima poručuje da se ugledaju na jubilarne darivatelje krvi. Stvarati mlađe generacije, da po ugledu na njih, na njihovu plemenitost i dobrotu, se ugledaju i shvatu da vrijedi živjeti za drugoga. Da je isplativo živjeti za drugoga. Oni to svojim primjerom jako dobro pokazuju. Meri Obilinović dala je krv 80 puta. Znači mi puno jer pomažem drugima za njihov život i tako. I ovim putem bi apelirala da svi mladi daju krv koji mogu i da spase ljudske živote. Miladin Kovačević dao je krv čak 150 puta, te poručuje svima da se uključe ovu plemenitu aktivnost. I drago mi je što sam dao toliko, jer smatram da sam pomogao dosta, mislim, ljudima, ako sam pomogao. I apelirao bih na mlade ljude da u što većem broju se odazovu ovoj humanitarnoj ovoj akciji. S obzirom, posebno apeliram na vozače koji voze auta, jer njima jedna noga u zatvoru, jedna u grobu, ako ćemo gledati realno. Prvi put je dao krv sa 32 godine, a ponukalo ga iskustvo sa transfuzijom krvi u bolnici. Ponukalo me iz tog razloga, kad gledate te saobraćajne nesreće i to sve ljudima kojima je stvarno potrebno, jer ja sam bio par puta ovdje u Splitu na transfuziji,
kojima je trebalo za pomoć operacije i tako to sve, i to me najviše ponukalo. A prvi put sam dao krv u 32. godini. Potrebe bolnica rastu, samim time i potražnja za darivateljima. Nadam se da će se tradicija i dalje nastaviti, jer opet ovaj čin je jedno veliko priznanje tim ljudima koji nesebično daju dio sebe, jer je krv u biti kao lijek nezamjenjiva i doslovno spašava ljudske živote. Svake godine su novi izazovi pred nama, jer bolnički program napreduje, raste i potražnja za krvnim pripravcima je također u porastu. Plemenitost i nesebičnost darivatelja krvi teško se može objasniti brojkama, jer njihovo kontinuirano darivanje krvi, tekućine života, spašava živote. Jubilarni darivatelji i darivateljice predstavljaju motivaciju mlađim naraštajima da se informiraju o ovoj aktivnosti i sami počnu darivati krv. Danas je svečano i u okrugu, tamo se javlja naša kolegica Barbara. Došao je i taj dan u godini u općini Okrug, proslava Dana općine i nebeskog zaštitnika Svetog Tudora. Tim je povodom održana svečana sjednica općinskog vijeća u kripti župne crkve Uzvišenja Svetog križa, a načelnik Ivica Radić predstavio je vrijedne započete projekte. Pa gledajte, ovdje u videu smo prikazali one bitne projekte koji su zadnjih 5 godina napravljeni na prostoru općine Okrug, od kanalizacijskog sustava, od novog vodoskrbnog sustava, riješili smo nestašicu vode, 30% građana će biti pokriveno kanalizacijskim sustavom. Isto tako na zgradi škole sad radimo, momentalno počeli su radovi 7.11. niste vidjeli u filmu popravak bitumenske trake zbog prokišnjavanja. Isto tako katastarska izmjera počela je druga faza. Ovaj dio točne ceste koji je napravljen zajedno u dogovoru sa županijom i sporazumom, ne bi bio moguć gradnja kanalizacijskog sustava zbog prometa. Riješili smo jedne prometne čvorove koji se dešavaju kroz ljetnu sezonu, riješili smo vodu, HEP će sad kopati novi kabel kroz sudorski put do Rojca, riješit ćemo struju, jer bez tih vodno-komunalnih infrastruktura ne možemo se baviti razvojem turizma. Sve to što smo radili ovih zadnjih 5 godina je sve išlo prema tome, prema novom konačnom cilju, a to je razvoj turističke djelatnosti na našem prostoru, a s time smo i s ovim pomoćima prema mladima, vrtićima, školskim preškolcima, školcima, studentima i sa našim umirovljenicima hoćemo napraviti našu sredinu da je vezano za život u njoj, da je bude dostatna i da se svako koji se dojde u našem mjestu i kao gost osjeća ugodno, i mislim da je naša općina postala jedan mali kutak u koji doći lijepo živjeti, u njemu ostati raditi. To je dokaz naš stari gospodin Felicio Prga koji je proslavio prije 5 dana 100 godina, pokažemo da se u našoj općini može i dugovječno živjeti. Predstavljanje općine nije prošlo bez turističkih brojeva i analize. Okrug je zadovoljan turističkim prometom. Što se tiče turizma, vratili smo se skoro na 2019. godinu. Svake godine ulažemo u dohranjivanja plaža, uređenja javnih površina, bavimo se propagandom za razvoj turizma. Počeli smo vezano za gospodarenje otpadom i zaštitu okoliša napraviti da gost kad dođe da vidi da je mjesto čisto, da ima dostatno i vode i struje, ima zabave, ima sadržaja, bilo pomorskih sadržaja, velike aktivnosti. Isto tako priređujemo kroz ljetnu sezonu i za malu djecu, predškolce i gostiju, priređujemo kazališne predstave. To je sve te novine koje uvodimo, je interesantno za razvoj turizma i gostiju koji dolaze na našem prostoru. Da ne spominjamo samo i nautički turizam, koji je vid nautičkog turizma kod nas sve više razvijen, i nadamo se da će 23. biti još bolja nego 22. Na sjednici su najveći pljesak dobili očekivano nagrađeni mještani. Čestitam svim nagrađenima, pogotovo gospodinu Feliciju, doživotno na vijeku od 100 godina. Nadam se da će mladima to biti poticaj za daljnji usavršavanje samoga sebe, a time i razvoj našega mjesta. I evo, još jedan put čestitka svim žiteljima za njihov blagdan, naš blagdan zaštitnika Svetoga Tudora i Dan općine. Trudit ćemo se da im svake godine omogućimo što bolje i da i dalje razvijamo općinu da bude dostatna za življenje za svi nama. Nakon svečane sjednice, na rasporedu je svečana sveta misa s procesijom. Blagoslov multifunkcionalnog igrališta s pozornicom, ali i prigodni domjenak za mještane i goste.
Devastacija gradskih pročelja grafitima problem je skoro svih hrvatskih gradova, a u najgorem stanju je centar glavnog grada, grada Zagreba. Stoga je Zagreb odlučio tome stati na kraj, tako što će sufinancirati uklanjanje grafita, a plan je već do početka adventa očistiti od grafita cijelu jednu ulicu u centru grada. Više detalja pogledamo u prilogu naše zagrebačke ekipe i možda napomena, dođite u Split pa vidite što su grafiti. Za neke ulična umjetnost, za većinu ipak vandalizam. Problem koji godinama muči stanovnike grada Zagreba i šalje lošu sliku o gradu, brojnim turistima su škrabotine na pročeljima zgrada u samoj gradskoj jezgri. Tim povodom donesena je odluka kojom će grad Zagreb u 100% iznosu financirati uklanjanje grafita u centru grada te u 80% ostatku grada. Odmah se kreće u realizaciju uređenja 1300 objekata, što čini površinu veću od 50.000 četvornih metara. A plan je do početka adventa očistiti od grafita cijelu Vodnikovu ulicu. Više detalje o cijelom projektu rekao nam je Tihomir Milovac, predsjednik povjerenstva grada Zagreba za zaštitu objekata od grafita. Kao što smo obećali prije nekih dva mjeseca da ćemo krenuti sa akcijom uklanjanja grafita, dakle ovih neovlaštenih grafita po gradu Zagrebu. Ovo je danas prva od akcija koja slijedi. Krenuli smo sa zakmarnim stubama koje su u vlasništvu grada Zagreba jer nam to olakšava cijeli proces i skinut ćemo danas i u idućih 15 dana sve ove grafite koje devastiraju taj povijesni objekt. Budući da se radi o iznimno velikom području i zapravo velikom broju grafita koje treba tih šarotina, rekao bih, koje treba ukloniti. Grad Zagreb je doživio potres prije dvije godine, ali je zapravo posljedica tog stresnog stanja zapravo je eskalacija grafitiranja u donjem gradu. Mi nemamo neke velike alate za sprečavanje. Grad ima redarsku službu, međutim mi nemamo ovlasti loviti ljude, nego naplaćivati kazne. Taj zadatak je zapravo na policiji. Dakle, ukoliko policija procijeni da može pomoći u tome, dobro došli su. U odluci povjerenstva za zaštitu objekata od grafita, koje je napravilo prioritetnu listu, sljedeća je ulica koju ćemo čistiti je Vodnikova ulica, koja je u cijelosti zašarana. Nije velika, ali smo je kao pilot projekt razvili proljetos i na osnovu tog projekta smo došli i do ovih novih odluka. Poslije toga slijede oba dva zelena vala, dakle Baruntrenk, Hebrangova i ostale ulice koje čine zelene valove. I to su ulice koje su također jako zašarane, a zapravo su iznimno važne urbanistički i prometno. Svi procesi uklanjanja grafita podrazumijevaju i zaštitu antigrafitnim premazom. Dakle, taj premaz osigurava da vi u idućih 2-3 dana, ukoliko se ponovi grafit, lako možete ukloniti taj grafit. Kao što smo obećali, krenuli smo debelo prije adventa i evo, ja mislim da sljedeća faza idemo u Vodnikovu i krećemo. Sve je dogovoreno zapravo sa svim suvlasnicima zgrada, dobili smo sve suglasnosti, prema tome oni moraju samo angažirati firme koje čiste i da krenu s tim. Mi ćemo ih naravno poticati na to. Ja mislim da je jako važno da svima kažemo u gradu Zagrebu koji imaju taj problem sa grafitima da se odvaže i da krenu u taj postupak. Mi ćemo im vratiti te novce, ali zakonski mi ne možemo doći na teren i čistiti grafite sa privatnih objekata. Tako bi grad Zagreb trebao dočekati advent u barem malo ljepšem duhu, a tko zna, možda ovaj projekt nadahne i ostale hrvatske gradove. Toliko za vijesti televizije Jadran iz Zagreba. Pronatalitetna politika podrazumijeva ne samo planove i programe, beskrajne diskusije o temi, već prije svega konkretne korake i to odmah. Infrastruktura koja je pronatalitetna preduvjet je za bolju demografsku sliku, a tu prije svega podrazumijevamo nove vrtiće. Prvi vrtić u Hrvatskoj koji je otvoren od strane nove vlasti nakon proteklih lokalnih izbora je u Brnazama i s njim su zadovoljni i roditelji i djeca. Više o ovoj temi s gostom dana, sinjskim gradonačelnikom Mirom Buljem.
Pa meni je prioritet, znači, opstanak ljudi na ovim područjima i povratak ovih ljudi, tako da je vrtić na vrhu prioriteta. Ovo je prvi novo otvoreni vrtić u gradu Sinju, na području crkve Sveti Nikola, vrtić se zove Nikolino, za 80 djece. Inače, mi smo od prošle godine u odnosu na opisanu djecu, od kada sam postao gradonačelnik, sa 29 skupina povećali na 36 skupina dječjih u dječjim vrtićima u gradu Sinju. To je negdje više od 100 djece. Prema tome, ja sam iznimno zadovoljan ritmom, međutim, dosadašnji nerad, ne samo nerad, je stvorio takve uvjete da smo morali hitno rješavati ovaj problem, tako da sam iznimno ponosan i najviše me veseli smješak djece i smješak roditelja koji će moći, naravno, normalno funkcionirati. Međutim, ja sam i zacrtao da ću u svom mandatu napraviti 3 dječja vrtića, Glavica je građevinska dozvola već dobivena i sad u Karakaču se spremamo jedan dječji vrtić, s tim da je ostao dio neupisane djece, to su djeca jaslične dobi, sva djeca vrtićke dobi od 3. do 7. godine su upisana i još je to 50 djece. Međutim, ja sam kao gradonačelnik i lokalna samouprava je dužna osigurati dječji vrtić, donio odluku da svako dijete neupisano, njihov roditelj dobije naknadu 1000 kuna, da može na neki drugi način riješiti dok mi kao grad ne damo rješenje. Tako da očekujem da ćemo što prije omogućiti kapacitete da sva djeca na području grada Sinja se upišu. Dječji vrtić Nikolino je područni vrtić dječjeg vrtića Bili cvitak u Sinju. Otvoren je, kao što znate, prošli petak i ukupno ima 4 skupine 10-satnog boraka, 2 jaslične i 2 vrtićne. Koliko je to sve ukupno djece u brojci? To je negdje 80 djece, znači imamo negdje oko 30 jaslični i 50 vrtićni. Kako su vrtići opremljeni? Koliko vidimo ovaj vanjski, a kao i unutrašnji dio, zadovoljava visoke standarde? Po visokim standardima, po pedagoškim standardima i najsuvremenija oprema je unutra stavljena. Što kažu roditelji, a što kažu korisnici, odnosno djeca? Roditelji su jako zadovoljni, zapravo su fascinirani jer nemamo ni jedan ovakav objekat u ovom području da je ovako opremljen sa suvremenom didaktikom i sa svom ostalom opremom. Djeca naravno? Djeca naravno uživaju i ne žele ići kući. Tako da nam adaptacioni period u ovom dijelu sada nije baš bio težak. To su jedne od mjera za naše mlade obitelji. Imamo i drugih mjera za mlade obitelji, to je mjera ostane tu, do 10.000 eura svaku obitelj za kupnju stana, izgradnju kuće, dovršetka kuće, kupnju građevinskog zemljišta, spajanje na infrastrukturu do 10.000 eura, osigurano u proračunu 2.600.000 kuna. Javni natječaj je proveden, evo sad se znači, te ponude analiziraju i očekujem da će iduće godine i veliki interes, preko 180 zainteresiranih, tako da pozivam sve da dođu u Sinj i ne samo te mjere po pitanju naših najmlađih, nego evo i za učenike imamo stipendije, osnovnoškolce, lošeg imovinskog stanja, a svi studenti redovni imaju stipendiju 800 kuna mjesečnu, besplatan prijevoz do Splita, tako da smo maksimalno dali socijalnih mjera. Mislim da niti jedan grad u Hrvatskoj nema mjere za mlade, kao što je i za mlade obitelji, kao što je grad Sinj u ovome trenutku, i mi ćemo to još uznapredovati. Naravno, poglavito me veseli veliki interes ljudi da dođu živjeti na područje grada Sinja, kroz ovu mjeru ostanu tu brojne obitelji, ne samo iz Sinja, nego iz Splitskog bazena i šire zovu non stop da bi koristili te mjere, da bi došli živjeti u grad Sinj, i to je vrlo bitno za Sinj, Dalmatinsku Zagoru i Dalmaciju, da pokažemo i mi osjetljivost i ova poruka izgradnje ovoga vrtića. Vidimo da brojni veći gradovi, ni Split, ni Zagreb, nisu uspjeli u godinu dana gradonačelnici novo izabrani otvoriti niti jedan vrtić, a ipak mi iz Sinja šaljemo poruku da su nam djeca najbitnija i mlade obitelji. 15 godina dug put danas je došao svome cilju, na vrijeme za one najpotrebitije, prekasno za mnoge, s obzirom na pretjeranu nezainteresiranost i netnost, prije svega birokracije. Ali kako dobrota uvijek nađe put do srca, tako i srce sestara Matošić našlo put do dobrote za sviju nas. Danas je sve jasno, kao što smo rekli na početku, poznata ekipa koja ide u Katar. Slijedi komentar o izabranoj vrsti. Poštovani gledatelji, napeto,
Približava se svjetsko prvenstvo u nogometu, Katar je centar svita narednih koliko vremena. Sve to će nama objasniti skupa s ekipom koja ide dole i tako dalje. Naš poznati i ugledni sportski komentator i urednik, gospodin Hrvoje Šibenik, naš kolega, dobrodošao. Dobar dan, Roberte, evo, još bolje vas našao ovdje. Iduči petak. Pa sam vas teško našao. Da, iduči petak, počinje bajka. Da, mundijal počinje i nama je najinteresantnije ta naša prva utakmica sa Marokom, ali ono što je najinteresantnije o čemu se danas priča je da je izbornik Zlatko Dalić objavio taj konačni popis 26 igrača i moram priznati da nije kod nas prošlo to s nekim onako, jer svjedočili smo ovih dana u Brazilu, to su bile objave protiv izbornika, jedan Gabriel Barbosa iz Flamenga se itekako razočarao sa svojih 26 godina da nije pozvan, pa je stavio sliku na Instagram gdje kraj ovakvog prijatelja kaže ne treba ti neprijatelj, on je izbornik u kadru kad su zajedno slavili, a prije toga je baš on bio kontroverzan jer je rekao da ih je izbornik Tite, izbornik Brazila koji je najveći favorit, zato ga spominjemo ovdje ovog prvenstva, molio igrače da odglume ozljede u klubovima kako ne bi se zapravo ozlijedili za mundijal, pa je njega Gabriel Barbosa stanovite pitao kako ću ozljedu odglumiti, on je rekao ti ne trebaš ništa glumiti, tebe neću zvati. I tu je sve puklo, ali kod nas evo to se tako ne događa. Kod nas je sve to ono dalićevski mirna voda, brege lomi, idemo mi vidjeti, jel mi možemo što slomiti s našim? Kod nas će ovaj možda raditi samo pozivi onih menadžera nezadovoljnih, jel evo danas imamo primjer u svijetu nogometa, su najvažniji ti menadžeri, više nisu ni treneri bitni. Tu se vrti lova, jel? Lova je najbitnija, pa idemo mi sad vidjeti. Ali evo nije bilo tu nekih, hajmo tako reći, iznenađenja od vratara, Livaković, Ivušić, Grbić koji je tu, kažu, upao umjesto ozlijeđenog Kalinića kojom želimo oporavak. Međutim, Grbić svojim predstavama u posljednje vrijeme kad je Oblaka mijenjao i to i zaslužio jednom Atletico Madridu, tako da mi to nije iznenađenje. Obrana, Gvardio, Lovren, Sosa, Juranović, Utalo, Vida, Erlić, Stanišić, Barišić. Isto nije tu nekih iznenađenja u obrani baš bilo što se toga tiče. Ovako Lovren i Vida kao jedni senator i ostala ova mladost uz koju možemo biti sretni da imamo, tako da to je u redu. Vezni red, kažu Hrvatska ima jedan od najjačih veznih reda na svijetu, Modrić, Brozović, Kovačić, Pašalić, Majer, Vlašić, Sučić i Jakić. Evo tu je bilo malo nekih tu priča, hoće li biti Josip Mišić iz Dinama na toj poziciji zadnjeg veznog, izbornik Dalić se odlučio za Jakića koji igra u Eintrachtu iz Frankfurta, rekao da je razlog što je već bio u reprezentaciji i što ne želi zvat igrača poput Mišića da mu je prvi nastup za reprezentaciju na mundijalu. Ok, poštujemo Zlatka Dalića i samim time što Jakić može pokriti i par pozicija koji igra u Europi ove sezone za Eintracht. Pa eto, a napadači Perišić, Petković, Kramarić, Budimir, Livaja i Oršić, raznoliki napadači, svaki na svoj način. To će doći dobro izborniku da može u svakoj utakmici, može ih i rotirati, vrtiti, nemamo ko šta prigovoriti, ovisi ko nam je s druge strane. A sada ono, spomenemo jer ko je otpao, otpalo je tih osmero igrača koji su bili na tom proširenom popisu od 34 igrača. Od vratara Kotarski i Labrović nije neko iznenađenje, naravno ove tri koja su pozvane, oni ipak zaslužuju tu više od njih. Od Branića, evo, neće biti Duje Čalete Cara koji je bio malo u nemilosti u Marseju kod našeg Tudora kada je došao, nije ga vidio u kombinacijama. Promijenio i sredinu, ali evo, nije se uspio izboriti za mundijal. I Marin Pongračić od Veznjaka, evo, to spomenuli smo već Mišića, nije pozvan. I Luka Ivanušec iz Dinama, nadao se Luka do zadnjeg trenutka da će tu biti, međutim, evo, ipak je pozvan onaj drugi Sučić iz Salzburga. I od napadača otpao je Josip Brekalo, koji, eto, ni ne igra isto puno kod baš našeg Kovača Nike, nekadašnjeg izbornika u Wolfsburgu. I Antonio Mirko Čolak, koji, evo, tu su mnogi vidjeli Čolaka ispred Budimira, međutim, Dalić se odlučio ipak za Budimira, rekao je da mu on donosi to nešto što mu treba u tim nekim utakmicama. Iako Čolak ima perfektne brojke i napadače koji je izvan HNL-a najviše zapravo golova naš zabio ove sezone, međutim, neki kažu nije škotska liga na toj razini, nije ovo, nije ono, ali eto, o tom potom. Izbor je izbornikov, zato je on izbornik, a on i odgovara za rezultat. I sad mi čekamo rezultate. Rezultati, znači, Maroko nam je prvi, je li tako? Da, Maroko je od 23. studenog protiv Maroka i svi se fokusiraju na to. 4 dana kasnije s Belgijom i 1. prosinca sa Kanadom. Kanada, da. Kad ćemo znati već idemo li doma ili nastavljamo dalje.
Maroko... Vaše prognoze, evo ga. Pa, to je, rekao bi jedan naš trener, svih trenera. Sine, teško je biti prognozer, ja to jako loše radim, ali sam najbolji trener na svijetu. Svaka čast, idemo teško, vidjeti. Teško je ovaj prognozirat, ali evo, ono što je rekao Izmornik Dalić, fokus je na toj utakmici, na tom susretu s Marokom, to će usmjeriti naš put na svjetskom prvenstvu, jer, kaže ono, neki kažu prvi se mađeći bacaju u vodu, ali nije to baš u nogometu tako i nije to na ovakvom natjecanju. Maroko je itekako ozbiljna momčad, dosta tih igrača i u Engleskoj, i u Belgiji igraju, i u Nizozemskoj, tako da imaju stvarno jednu dobru momčad, dobru ekipu, samo da spomenem Ziješa, Hakimija koji je u Realu igrao, pa tako da to je ozbiljna momčad. Biće teško, biće zahtjevno, no ja se nadam pozitivnom ishodu. Ne bi me iznenadilo da to bude neki remi. Očekujem od Maroka da će oni možda se onako i staviti što se kaže, pa nas probati napast u nekim momentima, ali nadam se da će tu presuditi taj naš vezni red, da ćemo mi to umiriti, taj bermudski trokut, da. Brozović, Modrić, Kovačić, sakriti njima loptu i onda da ćemo biti opasni. Da, tu lopta nestaje i tu ne znaju protivničke momčadi gdje je. I samim tim što je nakon Maroka dolazi Belgija, koja je ozbiljna reprezentacija itekako. Ne moram spominjati Kevina De Bruyne i još te ostale igrače. Međutim, Belgija koja u nekom, ajmo tako reći, i padu. Oni su bili u svom zenitu na vrhuncu. Međutim, može se reći za njih da su i sad u padu, iako uvijek proizvode imaju te dobre igrače. Mm-hmm. Ali ja mislim da će nama lakše biti s Belgijom nego sa Marokom. Evo, možda griješim. Da. I konačno Kanada? Treba se sjetiti Argentine na zadnjem mundijalu kad smo ih deklasirali. Znači, mi igramo s velikima uvijek dobro. Da. A Kanada? Jedna egzotična momčad, najpoznatije ime je Alfonso Davis iz Bayern Minhena. Lijevi, taj bočni, brz, strašan, međutim, ima još tu par igrača iz Francuske lige. Međutim, ako se mi plašimo Kanade, a suvereno smo se kvalificirali na sva velika natjecanja osim jednog evropskog prvenstva, onda mislim da ne trebamo onda ništa ni tražiti u Kataru, tako da primarno ono proći grupu, a dalje što bude, onda nam ide to križanje, mislim na Španjolce ili na Njemce, na kog već možemo ići, to je već sve se vidi po ždrijebu. Mislim da Hrvatska bi trebala grupu proći, iako nije lako, i da je to uspjeh. A onda dalje sve bonus. Teško je sad reći hoćemo li biti. Neki kažu bit ćemo favoritima. Finale svjetskog prvenstva, to za Hrvatsku je dogodilo se. Bili smo ono i treći, sad drugi, ali treba ostati na zemlji čvrsto. Mislim da Dalić upravo tako i razmišlja. Ja vam se zahvaljujem na ovoj analizi tjedan dana unaprijed užažina. Mi ćemo se još baviti na analizama, pogotovo kad svjetsko prvenstvo započne. Ja vam se zahvaljujem i naravno puno sreće, uspjeha i u vašem radu i bavljenju fužbalom, što bi rekli. Da, evo, treba ostati miran, pozitivan. To je Izbornik na kraju i rekao danas kad je objavio taj popis. Kaže, molim vas samo za pozitivu, puni smo negative ovih dana, u ovom vremenu, ajmo biti pozitivni i momci će nas razveseliti kao i uvijek. Tako je. Hvala vam lijepo. Hvala vam. Poštovani gledatelji, bilo je to sve u vijestima, gledajte nas i sutra. Do tada, lijep pozdrav i do gledanja. Dnevna prognoza. U većini krajeva djelomice, u Dalmaciji i pretežno sunčano. Ujutro u unutrašnjosti mjestimice magla, pogotovo u Slavoniji i Baranji. Na sjevernom Jadranu i u Gorskom Kotaru umjereno i pretežno oblačno, ponegdje uz malo kiše. Tijekom dana izmjerene su sljedeće temperature. Split 19, Kaštela 19, Metković 21, Makarska 19, Omiš 19, Hvar 18, Supetar 19, Vis 19, Trogir 18, Sinj 18, Vrgorac 17 i Zagreb 18. Prognoza za sutra. Umjereno i pretežno oblačno na sjevernom Jadranu te u gorskim i središnjim predjelima prolazno s kišom. Na zapadu moguće izraženijom.
U Slavoniji i Baranji ujutro ponegdje magla, a poslije podne može biti malo kiše, dok će u Dalmaciji biti uglavnom suho i djelomice sunčano. Prognoza za sljedeća tri dana. U četvrtak u unutrašnjosti i na sjevernom Jadranu prolazno na oblačenje, mjestimice s kišom. U Dalmaciji djelomice sunčano i uglavnom suho. Očekivane temperature zraka. U četvrtak jutarnja 12, dnevna 19, u petak jutarnja 12, dnevna 20, u subotu jutarnja 12, dok će dnevna biti 19 Celzijevih stupnjeva. Prognoza za sljedećih 7 dana. U petak i subotu u unutrašnjosti djelomice sunčano, ujutro mjestimice s maglom, a na Jadranu pretežno sunčano. Na Jadranu će puhati umjerena, a u petak jaka i olujna bura. Temperatura zraka u blagom padu. U posljednoj utakmici jesenskog dijela sezone, nogometaši Hajduka u subotu s početkom u 17.30 gostuju kod Slaven Belupa u okviru 17. kola Supersport HNL. Bijeli su se u utorak pobjedom protiv Mladosti iz Ždralova plasirali u četvrtfinale Supersport Hrvatskog nogometnog kupa. U Bjelovaru je momčad Mislava Karoglana svladala domaćina rezultatom 2-0. A pogotke su postigli Jan Mlakar i Dario Melnjak, stoji na službenim stranicama HNK Hajduk. Marko Livaj je na popisu kandidata za svjetsko prvenstvo u Katru, stoji na službenim stranicama HNK Hajduk.